riješite se gripe u tri dana. Ako imate gripu ili imate problema s upalom pluća, bronhitisom, astmom ili problemima sa sinusima, onda biste trebali popiti ovu bombu protiv gripe. Sada jeste li znali da pokazat ću vam kako napraviti bombu protiv gripe? Prvi sastojak je češnjak. Sada oni koji ga vole češnjak mogu stati dva češnja, ali preporuča se otprilike jedan češanj. Ako ga radite za dijete, koristite vrlo mali češanj, češnjak treba zgnječiti, drugi sastojak je džumbir, stavite oko četvrtinu žličice čaja i imate da ga sitno nasjeckate, treći sastojak je sok od limuna, obično stavite sok od limuna, četvrti sastojak je med i obično morate staviti žličicu, peti sastojak je ulje eukaliptusa ili možete koristiti ulje stabla čaja samo jednu kapljica, šesti sastojak je kajenski papar, oni hrabriji mogu staviti pola žličice ili manje, vama prepuštam, na kraju sve to stavite u pola šalice vruće vode i popijete. Ne morate žvakati džumbir i češnjak, samo ih bacite i ako osoba ima upalu pluća, bronhitis, astmu, gripu i probleme sa sinusima, za bilo koji respiratorni problem to će donijeti olakšanje i obično donosi olakšanje za oko 4 rude. Dakle, moj prijedlog je ako imate ovakvih problema, popite 3-4 bombe protiv gripe dnevno i obično je najbolje uz obrok pa je možete popiti prije jela, kad imate gripu, riješite je se ovom bombom protiv gripe. Za ovaj recept zahvalni smo Barbarionil. Pratite nas za još zdravstvenih videa.